ki afereki ambreka, okrijepi nas, vina kumrovičkih vinara, okrijepi nas. Studeni je mjesec kada se diljem Hrvatske slavi blagdan Svetog Martina, poznatije kao Martinje. Sveti Martin obilježava se 11.11., a s tradicijom krštenja vina u Kumrovcu se kreće nešto ranije. S obzirom na veliki broj vinogradarskih udruga na području Krapinsko-zagorske županije, onda zapravo dva vikenda se održavaju te tradicionalne spelancije, kako bi mi to rekli, u Zagorju, jer sve udruge žele to obilježiti, a onda turistička mjesta kao Kumrovec to radi za svoje, prije svega, članove udruge, ali nakon toga i za turiste. Osim degustacije mošta i vina, moglo se tu i kušati razne domaće proizvode lokalnih poljoprivrednika. Svega finoga, možete se dobro udebljati, najesti, ali imamo i dobre proizvode za zaštitu pred zimu, znači od propolisa, med u saču, med cvjetni bagrem. Za sada smo stacionirani pčelari, nadamo se uskoro da ćemo moći ići u selidbe sa pčelama. Ovo je peta godina da se Martinje na ovaj način obilježava u Kumrovcu. Osim dobre kapljice i zabavnog programa, ovo događanje preraslo je u prepoznatljivu turističku manifestaciju. Klapa Barun svojim sastavom specifična je ne samo za Hrvatsku, nego i za čitav svijet. Razlog tomu je što su svi članovi braća i sestre, čija nadarenost za glazbu ih je ponukala da prije 10 godina osnuju klapu. Znači, nas je obitelj 12 djece, 9 braća i 3 sestre. Jedan tata, jedna mama, nema blizanac. Kad smo išli na putovanja, imali smo veliki Volga auto i to je 2-3 reda. I kako smo krenuli? Kad smo se počeli svađati kod djeca, tata je rekao pjevaj! I tako smo krenuli sa pjevanjem. Sami rođendani, svako malo nekom rođendan. Pogotovo sad kad su došli nećaci, mamini i tatini unuci, njih 30-ero, stalno druženje, stalno pjevanje, uvijek je bila u početku gitara, poslije krenulo to sa zborom, u crkveni zboru. A onda od jedan put klapa kao klapa došla je na ideju, zato što smo se svi smo stasali, svi smo sazreli, prepoznali su da bismo to htjeli, mogli više zvučiti se dogodilo u pjevanju i onda jednostavno nizalo se, ajmo reći, pjesma za pjesmom, ispočetka sporo, pa sve kvalitetni i kvalitetni, sa voditeljima, stručnim voditeljima, naravno puno bolje kvalitete nego što smo samostalno radili i to je to. Ovim koncertom obilježili su 10 uspješnih godina bavljanja klapskom pjesmom. Radost nam je kao Klapi Barun obilježiti ovu 10. godišnjicu klape kroz ovaj koncert, cjelovečerni koncert, zajedno sa dvije gostinske klape, podijeliti ono što smo naučili, što imamo sa obitelji, prijateljima, mještanima. Dakle, to bogatstvo klapske glazbe pretočiti u glasove i uživati zajedno sa publikom. Nadaju se da će za 10 godina svojim milozvučjem ponovno obradovati svetonedjeljsku publiku, možda i uz kojeg Baruna treće generacije. Utrka za grb grada Zaprešića bila je posljednja u nizu utrka Zaprešićke lige. Kao i uvijek, natjecanje su otvorili najmlađi. Bilo je super i dva puta sam bila prva i baš sam zadovoljna i baš mi je bilo super. Bilo je dobro i uživala sam. Bilo teško trčati. Pa malo sam na kraju kod cilja izgubila snagu, ali... Najzahtjevniju utrku, onu na 5000 metara, zajednički su trčali muškarci i žene, a najbržima su se pokazali Vinko Vrebac i Simona Jambrošić. Pa evo, zanimljiva trka, lijepa organizacija, sve je štimalo, tako da je bilo gušto ovdje, stvarno užitak trčati. Kakav je teren, je li bilo malo teško budući da je malo mokro? Pa nije, mislim to je klasični kros teren, tako da dobro je. Nije ništa teško. Pa ovo je prvi put da sam onako trčala tako blato i tome i bilo je jako ugodno i onak sve to novo. Onak nakon 3. kilometra već bilo jako teško malo, ali ipak je sve onak dobro završilo. A nekolicina trkača i trkačica dokazali su da najdužu rutu mogu otrčati i oni nešto stariji. Najteže nam pada kad je jako vruće, onda je najteže trčati, a ovo drugo
Nije problem, ništa, brdo. Vrućine velike, to su neprijatelj za trčanje, a sad je baš divno, krasno. Znači ovo je taman ok vrijeme? Ma predivno, ovo je baš idealno. Ovo je definitivno bila najposjećenija i najnapetija utrka Zaprešićke lige, te su i organizatori iznimno zadovoljni. Imamo rekordan broj sudionika, 300 i nešto je bilo finišera, tako da smo zadovoljni. A nadam smo da su zadovoljni i natjecatelji koji su sudjelovali i da se vidimo na božićnoj utrci na Westgateu. Božićna utrka na rasporedu je 22. prosinca.